I općina Cernik, poput brojnih drugih slavonskih općina, bori se s odlaskom svojih stanovnika. Danas ih je svega 3.500, dvostruko manje nego prije 100 godina. Trend je to koji valja zaustaviti novim idejama i zapošljavanjima, istaknuo je na svečanoj sjednici povodom dana općine cernički načelnik. Ako budem mogao sa svojom ekipom dovući na našu industrijsku zonu, par poduzeća koji mogu zaposliti 10 do 20 ljudi, da ostanu mladi ljudi u Cerniku. Mi imamo ovdje krasno, ljepote, imamo sve, a to nam ništa neće vrijediti ako to ne bude imao ko raditi i eventualno uživati. Turistički potencijali ove općine su veliki, ali neiskorišteni. Mogućnosti za razvoj ima puno. Primjer je obližnje izletište Strmac s hotelom i nedaleko poznatom bolnicom, u čije će uređenje biti uloženo oko 7,5 milijuna kuna. To je isto jedan od potencijala i ljepote, naravno, Strmca. Uz ovu novu bolnicu, Sveti Rafael, koja postoji, koja jako dobro funkcionira. To je bio jedan veliki zalogaj, ali i potencijal i korist ne samo općine Cernik, već i grada i šire. Gotovo 6 milijuna kuna planira se uložiti i uređenje nerazvrstanih cesta na području općine, jer, ističe načelnik, cestovna povezanost iznimno je važna za ruralni razvoj. Prije samog asfaltiranja tu je prolazi su voda, kanalizacija i naravno sad kad je to završeno, a još nije kompletan Cernik završen, naravno da samo da ide na rekonstrukciju cesta. Tako da dobar dio ovih naših cesta u samom mjestu Cernik će biti saniran, što je jako dobro. Jel? Puno je u općini Cernik učinjeno na temeljima višegodišnjeg dobrog upravljanja bivšeg načelnika Jugovića, ali se smatra predsjednik općinskog vijeća može još puno više i bolje. Dosta je projekata koje radimo, dosta je projekata koje smo pokrenuli od same ove komunalne infrastrukture, vodovoda i svega skupa što ste vidjeli, revitalizacijom turizma, Strmca i svega skupa, i na kraju nadamo se ove industrijske zone da ćemo dobiti još jedan rast općine Cernik i da će to biti u budućnosti jako pozitivno i dobro. Važna je pri tome suradnja s gradom Nova Gradiška i susjednim općinama i zajedništvo bez obzira na stranačku pripadnost. Mi u našim razgovorima jednostavno ne spominjemo boje, naše su boje, ova naša mjesta. Sada se manji, nema potrebe razdvajati na strana, spajati. Zajednički će nam biti lakše svima. Suradnja je dobra zajedno s industrijskim parkom, sa gradom, sa vodovodom Zapadna Slavonija i znači sa ovim ostalim načelnicama. Evo vidite koliko nas je načelnika došlo podržati na današnji dan općine Cernik. To je znači znak jedne suradnje, jedne kooperativnosti. A ta ista suradnja uzorna je i s Brodsko-posavskom županijom. Moram reći da je suradnja sa načelnikom gospodinom Žakićem izvrsna, sa predsjednikom općinskog vijeća također gospodinom Hrvajem Žakićem isto izuzetna suradnja, kao što je bila i sa prijašnjim načelnikom gospodinom Jugovićem. Općina Cernik je posebna općina, stara općina, puna povijesnih objekata koji simboliziraju u stvari i jedan put, težak put hrvatskog naroda kroz povijest. Međutim, ono što sam ja uvijek rekao, upravo je ova općina općina u kojoj se može ugledati svi mi i druge općine na jednu suradnju. Posebnu pažnju u Cerniku posvećuju povijesnom i kulturnom nasljeđu, središte kojega je 300-ljetni Franjevački samostan i barokna crkva Svetog Petra. Baš smo zato htjeli obilježiti 25 godina općine Cernik, 750 godina imena Cernik ovdje u našem ovoj dici općine Cernik, samog mjesta Cernik, to je crkva i samostan ovdje koji stoje već 300 godina. Na svečanosti u povodu dana općine Cernik dodijeljene su i zahvalnice i općinska priznanja pojedincima zaslužnima za doprinos svekolikom razvoju. Među njima i dugogodišnji novinar Vjeko Hudolin, član Udruge vinogradara i voćara općine Cernik, koji je puno pomogao na promociji uzgoja starih sorti voća. Ovdje me privukla ta Udruga vinogradara i voćara. Oni imaju puno projekata, a najbitnije je to da oni žele to malo i komercijalizirati, dakle da žele grožđe, voće i sve ostalo početi prerađivati i na taj način pomalo stvarati također jednu priliku da i ovaj ruralni razvoj ojača, odnosno da se iskoriste ovi turistički potencijali i da voće, povrće i prerađevine tu nađu svoje mjesto. A i gastronomski potencijali su veliki, pa je svoje mjesto na gastrokarti pronašla i tradicionalna manifestacija Čuptetijada, a u čijem su središtu jedinstvene čuptete koje se proizvode samo u Cerniku.